So let's see the response, the reaction of my dad to my PicSpeak speakers. Znači, ti zvučnici nisu uopće u obliku zvučnika, nego nekog sasvim drugog. To su ove slike u biti. Još sam te htio pitati, ti ovoga očito obožavaš, ovoga simetriju, ali gore imaš lavove, a to se zapravo zvučnici. Ajde, molim te, pusti. Da vidim. Čekaj, koju pjesmu? Ili imaš ti neku želju? Da, Kerber, ratne igre. Nek sada ratne igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi, u meni, u mome srcu kiše padaju. Ali to nije original. U duši leju crni snegovi. Ovo ću morat ja snimit, hoću ja morat snimit na svoj video da nekom pokažem. Poželim da su naše igre, ratne igre, bar malo nežnije. I nije važno ko počinje, uvek na kraju čutimo da mnogo toga. Smijemo ustati polat samo s odozvažnjima. Reći za istinu, već sada ratne igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi, u meni, u mome srcu kiše padaju, u duši teju crni snegovi. Ova slika je vibrira kao vibrana. Ne zapravo, ne, vibrira kao gitara. Kao gitara? Kao gitara. Ovo sad da nekom pričam, neće vjerovati, neće vjerovati. Slika ovoga, slika, proizvodi zvuk i to jebeni zvuk. To ti pričat nema. To je nova tehnologija. To bi, stvarno tebi trebao netko ko može reklamu napraviti. To ne možeš prepričati. To baš čovjek treba vidjeti. Ja cijelo vrijeme razmišljam, očito ti obožavaš simetriju ovoga, jel imaš simetrične slike gore, vidim lavove simetrične. Da. Kad si rekao za zvučnike da su malo skrivene, onda se shvatio ovoga. Ovo je top vrhunska tehnologija. Sve je to. Znaš njih ja to uspoređujem sa televizorima. Znaš kako su televizori bili veliki, ogromni, onda su došli flat televizori. E ja ovo zovem flat speakers. Ovo su flat, da, točno.